Evo sad, danas nam počinje prvenstvo Hrvatske u boksu. 4 dana je to u Puli. Danas u 17 sati počinje i prve borbe. Biće 9 borbi. Sutra je u 16 sati, prekosutra isto tako. Samo će biti 8 sati borbe. Ima puno borbi. A u finalu, to je nedjelja u 11 sati, bit će finale. Tako da pozivam sve čitatelje regionala i sve naše druge ljude koji voli boks.